Da, na kraju Remi, utakmici koja je imala sve obrise prave natjecateljske utakmice, utakmicu koje smo i prvo vrijeme bili puno bolja momčad, imali smo i tečnost igre i kontrolirali smo igru iz par tehničkih pogrešaka pojedinaca, što je rezultiralo da su nam Mađari priprijetili. Drugo vrijeme, jedna druga slika, Mađari su imali negativan rezultat, krenuli su malo agresivnije. Kriterij sudaca je bio na granici žutog kartona, tu se mi baš nismo najbolje snašli, iz tog razloga je Mađarska bila drugo poluvrijeme, ja bih rekao, goropadnija. I na kraju mi se posjećalo da su došli do poravnanja, mislim da na kraju rezultat je realan. Ove dvije utakmice mogu kritizirati kao dvije utakmice koje su nam dobro poslužile. Meni je osnovno da malo poznam i pojedince i način koji funkcionira unutar momčadi, jer sam ja ipak među njima novi. Tako da sam, da sam s te strane apsolutno zadovoljan. Još slijede dvije prijateljske utakmice. Hoće li biti dovoljno vremena da se sve to napravi onako kako treba izgledati? Ja sam uvjeren da ćemo mi napraviti ono sve što nam vrijeme omogućava. Nadam se da će nam većina, odnosno svi biti igrači na dispoziciji koji su nam bitni, koji su nam važni. To je najvažnije od svega. A ponavljam, ove utakmice koje smo imali za sebe su nas nahranili s dosta pozitivnih, odnosno važnih informacija, i uvjeren sam da ćemo u razgovoru sa igračima i s mojim kolegama u stručnom stožeru učiniti sve da budemo dobri na europskom prvenstvu.